Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Danas se razgovaramo o jednom važnom dijelu milosrđa, a to je uvredu oprostiti. Svi znamo koliko je to teško, a zašto je tako teško, između ostalog, o tome ćemo razgovarati s našim današnjim gostom, Tomislavom Čubelićem, katedralnim župnikom. Dobro nam došli. Hvala lijepo i pozdrav vama i gledateljima vaše emisije. Uvreda boli? A treba li oprostiti? Pa, treba. Zbog čega? Pa radi mira. Jer je lipo opraštiti. Mm-hmm. Odmah sam najsretnija kad mogu nekome nešto oprostiti. Treba biti dobar. Zato što s nekim sam kad sam dobar. Ne mogu ja dugo biti s njime posvađan. Oprostiti znači izaći iz tog vremena uvrede. Ne može čovjek to zaboraviti, nikako, bio bi glup. Ali izaći iz tog vremena uvrede. I to je jedna stvar i drugi čin koji bi treba, ili korak koji treba čovjek napraviti, ne mrziti toga koji je uvrijedio, nego pokušati pomoć. Evo, to znači oprostiti zapravo. Šta to znači, ne mrziti, nemat negativne osjećaje? Da, ne željeti zlo drugome. Kako znaš da si oprostio? Tako da ti osjećaš da si oprostio, tako ja mislim. A što osjećaš? Nekako olakšanje. Uopće nije teško oprostiti uvredu, ja lako opraštan. A de facto bi povjeri trebalo, ajde, uvjetno rečeno. Ali? Ali, ostanemo na ali. Ne može čovjek sam po sebi oprostiti ako nije utkan u Bogu koji ga osposobljava za to. Prostiti, a ne zaboraviti. Ja se želim što prije pomiriti i otići da odemo zajedno na piće i što prije da ispravimo sve odnose. Ja oprostim, ali eto. Kako ne uspijete? Pa lipo, šta ja znam, ne, sa smješkom. Što kažete na ovu anketu, Don Tomislav? Pa, naši mislim, ljudi vole opraštati. To je odlika. Onaj stariji gospodin je možda bio najiskreniji, ali... To je odlika vjere i kršćanstva, bez opraštanja nema. Možda je problem što mi na prvi trenutak pomislimo kao da sam ja gubitnik ako oprostim. Kao da sam ponižen. Dakle, to nije lako. Drugim riječima, još me neko uvrijedi i još mi se stvara pritisak da mu trebam oprostiti. To ne ide tako ni brzo ni glatko. Kakav pritisak? Odakle pritisak? Gledajte, mi čim se nešto dogodi, onda mi kažemo, vidiš, pa daj, treba oprostiti. Dakle, trebamo naći mirni način da onaj tko je uvrijeđen, da taj proces u njemu malo odradi. Jer se opraštanje ne može događati ni po dekretu, ni po naredbi. Jel? Opraštanje pripada bitno Bogu, Kristu i njegovoj ljubavi i milosrđu. I ako išta u nama od tog egzistira, živi, onda to treba biti naše svojstvo. Koliko je god to teško, jer sam pojam oprosta izaziva nekakvu neugodnost, muku, nelagodu. Puno puta pojam oprosta da se zlorabiti. Recimo, vi nekom nešto oprostite, on ponovo. Vi oprostite, on ponovo. Dakle, iza toga mogu se stvoriti i poteškoće. I može se onaj tko čini zlo skrivati za toga, pa imate ljudi koji to mogu raditi formalno i tako dalje. No sve u svemu, gledajte. Krist je ponudio čovjeku oproštenje prije nego smo mi išta tražili. Dakle, oproštenje je ili milosrđe ili ljubav ili... To je bitna odlika Boga s kojom ulazi među ljude. Ako ja nisam voljan oprostiti, mislim da je tu negdje ključ, ako nisam voljan oprostiti, onda se ja umrežim u zlo. I ja samo iz drugog kuta, tobože neke svoje povrijeđenosti ili pravde, ja samo proširujem to zlo. Jel se slaže? Ako ga ja ne oprostim. Dakle, ako ga ja ne oprostim, onaj tko je mene nagazio, povrijedio, izvrijeđao, on je mene majstorski uvukao u svoje zlo. Jer je opasno mislit
da zlo nudi rješenje. Ne može. A mi to prvo pomislimo. Mi to najprije pomislimo. Kad doživimo nepravdu, je, je. Oko najprije za oko. Vratit, pa onda ćemo razgovarati. E ne to. Onda je to nastavak zla. Ali često je naša motivacija, neka on vidi što mi je učinio, jer dok ne vidi, neće se ni pokajati. Gledajte, mislim da bi trebalo tome pristupiti ovako. Koliko god zvuči nelogično, ali je istinito. Ja trebam oprostiti onome tko je meni nanio uvredu ili zlo, da ja mogu funkcionirati kao čovjek pred Bogom i ljudima. Ako ja ne oprostim, ja sam to zlo unio gdje god živim. I zlo se ne može prekinuti nego opraštanjem. Zato je Božja kvaliteta milosrđe. Zato je Papa proglasio jubilej. Ne može se zlo razriješiti nego opraštanjem. A opraštanje znači prekid zla. Oproštenje ne bi smjelo ići protiv pravde. Dakle, nego što ja opraštam. Opraštanje znači otvoriti vidik da ja ostane na neki način ono što jesam kao osoba vjere, ljudskosti, bez mržnje, bez zlobe, bez zavisti, a onome koji je učinio zlo, to je zapravo mogućnost da on prevrednuje svoje čovještvo, svoje djelovanje, svoje poslanje, svoj poziv, svoju ljudskost i da vidi bolje što bi trebalo mijenjati. E sad, sigurno je da ima formalnih oprosta, sigurno je da ima onoga ispred kojega se ljudi na neki način skrivaju. Ali imate u životu, na primjer, ljudi koji javno i na sudovima svejedno kaže žao mi je. Toga ima. Dakle, mogu ljudi opraštati. Ja ne vjerujem da bi Krist na neki način nama nešto predložio što ne može. Što mi ne možemo apsolutno činiti. Evo, to mi se čini jako bitnim. E sad, to je druga stvar, recimo, ili vrlo je teško, kad se zlo dogodi. Sad, žrtva je u teškoj situaciji. Jel? Dakle, nekom je nanio zlo. Imali smo domovinski da, rat. Da. Strašno je zločine, grijehe. Možda nama, mislim, teško nam je i obične uvredice, nazovimo to tako, svakodnevno. Zamislite, netko vam ubije dijete. Da. Ali jeste li nešto zapazili, recimo, kroz taj domovinski rat? Da su najlakše praštali oni koji su činili, na neki način sad, koji su se branili, koji su se... Dakle, ja mislim ovdje, kad govorite o domovinskom ratu, recimo, meni je fenomen, pokojna Kata Šoljić. Izgubite sve i praštate. Jel? I ne možemo reći da je to formalno. Sad gledajte s druge strane, meni netko reče jednu riječ i ja mu je pamtim cijeli život, neću mu je prostiti. Dakle, to je karakter osobe, to je izgrađenost osobe, to je život. Jer puno puta muka, patnja, zlo, ako hoćete, ono poziva čovjeka da pokuša promišljati drugčije. I ima svijet ljudi, imate svetaca koji su bili zli pa su se... Dakle, sve je to moguće. Ja mislim i u to vjerujem da je Krist nama inzistirao na nečemu što mi možemo učiniti. Onoliko koliko možemo. Možda imamo krivu percepciju pa mislimo oprostiti onome koje je nanio zlo znači imati sad pozitivne osjećaje prema njemu. Ne. Ne, je, to mi znate površno, ono, to može biti, ali gledajte. Nešto vam netko učini, sad ću ja njega voljeti, misliš o njemu lijepo. Ne. Nije to. Nije to, oprosto je oprosto. Ne želje ti mu zlo jednostavno. Možda najefikasnije. Pogledajmo Krista na križu. Sad je bilo nezgodno da oni koji ga gađaju i mučaju da ima kada, znate šta je, on ima lijepe osjećaje prema vama. Ne. Jel? Nego, ok, slušajte, vi ne znate što činite. To znači, ja otvaram mogućnost, pokušajte sebe prevrednovati. Zato nije na pamet da je jedan od razbojnika i satnik, majstori zla, da su oni prvi odreagirali. Nije odreagirao nitko od apostola toga trenutka. Jel? Dakle, u tome ima jedna dubina, jedna snaga Božijeg milosrđa, Božije ljubavi i poziv na oproštenje je jedini način da ljudi mogu funkcionirati na temelju mira, iskrenosti, vjere. Daleko od toga sad što mi kažemo ima formalnih, ima, svašta ima u životu. Ali mislim da bi bez oproštenja život bio doslovno rečeno
uokviren i zatvoren u nešto što je, ako hoćete, i zlo i ružno. I... Zato što onaj gospodin u uvodu emisije to odlično rekao, dakle, ja oproštenjem izlazim iz zla i otvaram mogućnost drugome koji čini zlo da može to uočiti, da može to primijeniti njegov život. Gledajte, ljude koji su bili zli, njih je uvijek neko svojom dobrotom ili ljubavu privukao na drugčije razmišljanje. Opraštati nije lako. Nije lako. I ima ljudi kojima to ide lakše, ima ljudi kojima ide teško. Na primjer, život je pun muke, patnje, nepravde, zla, šta god hoćete, kojih smo mi jedni drugima nanijeli, i rješenja osim opraštanja nema. Ako ga ima, neka ga netko da. Ako bi mi išli trijebiti one koji čine zlo, ko bi ostao? Ne bismo ni mi ostali. Ko bi ostao? Je li nam možda pomaže činjenica da smo i sami činili i činimo zlo drugima? Pa nekad ljudi koji možda su puni osude, moraliziraju, stalno dociraju drugim, onda se njima dogodi da učine nešto tako strašno, što je za njihovo dobro je, ispadne na kraju. Tako je. Postanu sućutniji malo. Jer, to je točno, jer kad gledate u životu, zlo drugčije vidi onaj tko ga je učinio i drugčije ga vidi žrtva. Sad gledajte, žrtva nosi ključ opraštanja. Recimo, Kristu se na Kalvariji nitko ne ispričava. Krist je žrtva i on nosi ključ opraštanja. Vidite, evo ga. Opraštam sve. E, onda je to reakcija drugih ljudi. Nisu svi reagirali. Ali znate kako ljudi kažu? Ja ću oprostiti, ali on se mora pokajati prije i mora tražiti oprost i mora mi se ispričati. Mogućnost, je li to ispravno? Nije skroz ispravno. Nije skroz ispravno. Gledajte. Ja mogu nekome nešto oprostiti da on uopće ne zna da sam oprostio. Zbog sebe? Zbog sebe. Zbog svog uvjerenja. Zbog svog funkcioniranja. Jer gledajte, vi imate puno ljudi koji učine zlo i vi ih nikad ne vidite. Vi ih više nikad ne vidite. E sad... Dakle, mogućnost opraštanja može biti vrlo realna i efikasna i onda kad ja onoga tko je učinio zlo niti vidim, niti čujem. Ako bi se ovo meni ili ako se ja drugom čovjeku kojemu nanesem zlo ispričam, tim još bolje. Ali moje opraštanje u meni može funkcionirati neovisno je li došlo do njega. Dolazimo do drugog problema. Neko nekome čini nepravdu i zlo stalno. A on mu iz vjerskih razloga oprašta. Je li to dobro? Gledajte, opraštanje niti tako ide, niti mu je to svrha. Nije opraštanje samo radi mene. Da. Treba uzeti dobro drugog. Ne možemo dopustiti da neko čini... Naravno, gledajte, sad ima u životu i u svijetu, ima i drugih sadržaja i mehanizama kojima se ta zla i nepravde trebaju i mogu spriječavati. Recimo, netko nekome prijeti, nećete sad i vi vikati iz kuće, ja vama opraštam, dođite sutra prijetiti. Ne, nego imaju neki drugi mehanizmi koji to... Ali bi bilo strahovito važno, ono gdje imam osjećaj da se ovako s ljudima baš najbolje ne razumijemo. Dakle, važno je da zlo koje se vama nanese ne probije vašu osobu i da vi ne funkcionirate po njemu. To je snaga. To mi se čini bitno. Dakle, sad ovo što vi kažete, reći ja sad neko će me doći ubiti, reći otvori vrata, još ću te oprostiti pa me ubi. Ne, to ne ide tako. To je neozbiljno. To je prepovršno da bi sad to tako funkcioniralo. Jer zato u životu nije dobro, recimo, kad se čovjeku nanese zlo, i on može biti dobar, obično se dobrim ljudima nanese zlo, je dobar, on može biti plemenit, on treba proći jedan proces. Dakle, neće on viknuti istog trenutka ja tebi praštam, nego se malo slegne, pa je proces, pa ga prođe ta val koji ga je zapisnio, pa onda se rađa iz njegove osobe ono što bi ga činilo, recimo, ljudskim. Ja se sjećam davno, 95. kad sam bio na službi u Trogiru,
To je bio jedan stariji gospodin, on ima preko 80 godina, ovako fin, čist, uredan. To je bilo na početku i mi se sretnemo i on meni govori kako se, govori ja tako, a vi. Kaže on meni, dobro sam. Nikad nisam nikome poželio zlo, a tuđa me je patnja uvijek dodirivala. Jer vidite kako to funkcionira. Dakle, zlo nema drugi lijek osim oproštenja. Ma gdje bi Krist akumulirao naša sva zla da i ne oprašta? Šta bi on s njim? Onaj ko čini zlo, on zlo vidi drugčije nego onaj kome je učinio. Da, da, da. Jer to što kažete, gledajte, Krist nikad nije prozvao čovjeka, a je zlo. Mi radimo obrnuto. Mi prozivamo ljude, a zlo bi zadržali. Jel? To je problem. Dakle, Krist nikad nije upravo čovjeka prstom. Pa ako imamo u vidu, sad ne pada na pamet. Kad on sjedi u Šimuna Farizeja kući, kad dođe žena koja je učinila geste koje je učinila, i sa Šimun se hvata za glavu, vjerojatno više, pa da si ti Bog, ti bi... I onda njemu kaže, Šimune, imam ti nešto reći. I sad on Šimunu priča priču, lijepu priču. E sad, ako je Šimun pametan, on bi se morao prepoznat u tome. Ne kaže on Šimunu, slušaj, ja sam Bog, ja znam šta ti misliš. A ne. Krist lijepu priču priča. Ne bi li on, zašto? Zato što on želi čovjeka dovesti blizu da on vidi gdje je njegovo mjesto. Ili recimo kad prorok Natan dođe Davidu pa mu priča mu lijepu priču do te mjere da je on skočio iza stola, ali govori ti si taj Davide. Dakle, Krist nikada nije prozvao čovjeka kao slušaj, tako ti bi si mi trebali. Naravno da bi tako trebalo. Ako kritiziramo u dobroj namjeri, onda neizravno. Jer, ti si to tako, i to. Jer mi trebamo praštat zlo, a spašavat čovjek. Evo, napisali ste, zločinci same sebe razumijevaju kao one koji se bore protiv zla. To je na tragu onoga, ne znaju što čine. Da. Čovjek se polako uvuče u to zlo, misli da nešto brani. Vrlo često. Da, pa počne napadat misleći da brani se neko, od zla. Da, ili on se brani, ili nekoga brani. Nekoga ili nešto brani, brani, pravednost brani. Ja to moram reći jer je to je pravedno, moram to učiniti. Zlo doista ulazi bešumno, tiho, bez pompe. I najgore je kod dijela ljudi, veliko, što mi mislimo da nama zlo ujedno nudi rješenje. A zlo ne nudi rješenje. Zlo raspiruje, recimo, ne znam, metode, načine, zlo raspiruje maštu. I gdje se god, i na prvi mah, to se javlja i onome tko je uvrijeđen. On se računa, kad bi se ja osvetio, ja bi riješio problem. Jedino to ne bi. Dakle, najopasnije što ovome svemu što kažete, ili ljudi koji se opredjeljuju nekakvom zločudnom orijentacijom, što oni vjerojatno dijelom misle da to, da to zlo ima rješenje, nema. I da je to pravedno. Tako je. I da je to, dakle, prava pravednost. Dakle, to ne ti je rješenje, niti je pravednost. Trebamo li onome tko nam nanese uvredu ili zlo kazati da je to učinio, govoriti mu onome što smo doživjeli ili samo šutke preći, da, gledajte, oprostiti? Vi sad bi to išlo od osobe do osobe. Vi imate ljudi koji kaže, gledajte, ja sam učinio to, sad ne znam kako bi se postavio. To bi, dakle, trebalo procijeniti i vidite sugovornika. Ako vidite da se to čovjeku može mirno sugerirati, to bi bilo dobro. Ali ako vidite da ne, jer gledajte, onda ja mogu njemu raspiriti još više ono što je zlo. Znate šta? Ima ljudi koji su stalno uvrijeđeni, da, to sam primijetila. Da, gledajte, najteže je naći pravu riječ u pravo vrijeme, na pravom mjestu i pravoj osobi. To je jako teško. To je jako teško. Zato su, samo misle ljudi malo na tome, recimo, Kristovi razgovori s ljudima su nevjerojatni. Jel? Uvijek, kako god pogledate, prava riječ, u pravo vrijeme, sve na pravom mjestu. Mi tako ne možemo.
Ali možemo učiti od njega. Možemo učiti od njega jer zlo se pobjeđuje jedino dobrim. I ono što je meni uvijek fenomen, gledajte, ja dolazim na ispovijed i ja vama neću oprostiti, a tražim od Boga da oprosti. To je izvan pameti. Dakle, ja tražim ono što ja ne dam. To ne može biti tako. Možemo li reći da nitko tko ne može oprostiti, ne može uraditi? Naravno. Ne možemo uraditi ući dok ne oprostimo svima sve. Jer ja sam sebi stavljam prepreku. E sad gledajte ovo. Meni može Krist oprostiti moje neoproštenje, uvjetno reče. On to može. Njegova je ljubav i žrtva toliko savršena da on to može. Da on to može. I dobro je da je tako. I dobro je da je tako. Vi imate dobrih ljudi koji sebi ne mogu puno toga oprostiti. To nije lako to. Kad uđete, prava je šteta što mi malo razgovaramo o tim unutarnjim svjetovima u čovjeku, recimo. A daleko više razgovaramo, ne znam šta govore političari, šta estradne zvijezde, šta to. A to ničiji život ne dodiruje, nego samo stvara nekakvu maštu krivu. Ali unutarnji svijet dodirnut, otvorit, to je ono što bi trebalo. A to je ono čega se ljudi na neki način boje. Mislim da Krist oprašta bez pridržaja. Bez pridržaja. I duboko vjerujem da on opraštajući i ovome na križu i satni koji očava i ljudi, dakle, to je bez da on njega pita, slušaj, kako se to moglo dogoditi. E, a mi sad, ako bi nekome oprostili, mi bi sad sjeli u kronologiju, kako, zašto, dakle, to se... Kaj se, da vidim kako ti je žao. Dakle, ne, to nema nasilnog oprašta. Nema nasilnog vjerovanja. To Krist nikad nigdje nije sugerirao. On sve što je svoje poslanje, on je gradio na slobodi i uvjerenju čovjeka. Čuli smo jednu sugovornicu koja je kazala da čovjek sam po sebi oprostiti ne može, da može samo u Bogu, dakle oprost kao dar. Je li to bio ispravan odgovor? I kako ćemo mi primiti taj dar? Da možemo opraštati. Mislim da je gospođa odlično ovako to. Dakle, jer to kao čini se ljudima nije nešto prirodno, instinktivno. Sad mi pada na pamet. Trebaš imati baš vjeru da možeš. Sad mi pada na pamet mama od ovog bivšeg ministra Andrije Hebranga. Ona je židovka, ona nije bila kršćanka. Njoj su supruga, recimo, odveli, ubili, ona je bila svjedoka, su ga odveli i tako. I ona jedan put imala 90. godina, umrla je, na televiziji intervju i sad kad ona govori o tome, kaže ovako. Ja sam molila sve te ljude koji su znali gdje su ga pokopali, niko mi nije kazao, i kaže, ja sam tim ljudima oprostila. Sad radi ovoga govorim, kaže, uvijek sam imala dojam da sam vjerovala u Boga da bi to lakše podnijela. Razumijete? Dakle, gospođa koju ste citirali, na koju se pozivate, ona je u pravu, dakle, nisam ja toliko ni dobar, ni moćan, ni volim ljude da bih to mogao sam po sebi. I naslonit se na Krista, to je sasvim u redu. Sasvim u redu. Jer, gledajte, oproštenje je doista dar. To je dar Boga. Gledajte, ja ga vrijeđam. Da molimo za taj dar. Ja, naravno, ja ga vrijeđam i on meni unaprijed daje dar opraštanja. Ko to može? Samo Bog. E sad, minimum od toga njegova, e sad ja ne bih ni to. To nije dobro. Što trebamo? Možda stati pred križ, gledati u njega? Ja mislim da je to dobra lekcija. Uroniti to u molitvu. Lekcija, ne treba puno ni govoriti. Ne treba puno govoriti. Samo gledaj. Gdje je puno riječi, malo je vrijednost. Što mu sve učiniš? Da, dakle... Bradu mu čupak. Potpuno se slažem s tim, stat pod križ i bez puno riječi čovjek može odmotati cijeli svoj život. O istini, žrtvi, praštanju ili neopraštanju. I... Gledajte, to je bio zadnji poziv Krista, oprosti. To znači, to će biti vrhunac onoga što ja nudim.
I vi nemate, ne kažem, pošto sad čuvaj da bi čovjek, vi ne možete, ne mislim, oduzeti drugim vjerama tu snagu, ali to nema nigdje tako blisko, tako briljantno, tako upečatljivo kao u katoličkoj vjeri. Jer ništa ne može poboljšati svijet ako se zlo ne svlada oproštenjem. Nema te kvalitete koja može, dakle, sve ono što mi činimo zlo može se nadvladati djelotvornim oproštenjem. Jer gledajte, ako vi čovjeku koji učini vam zlo više, ja opet vjerujem da ta dobrota s kojom vi reagirate na nečije zlo stvori u njemu neka druga pitanja ili otvara mogućnost. Pravde bez oproštenja neće biti. To je pravi misterij. Mi kao da i moramo doživjeti i uvrede i poniženja i nepravde da bismo bili u situaciji u kojoj se našao Krist. Da. Vi ste rekli jednom lijepo da ne daje Bog križ. Kako čovjek kaže, Bog mi je dao. Da. Križ, Bog ne daje križ, nego ga on uzima. Da, mi smo ga dali njemu. Mi smo njemu ga dali, da, a on točno. Nama daje primjer kako ga treba prihvatiti. To je točno. Znači, uvradu kao križ to prihvati. To je točno, nosi. Jer gledajte, čovjek nosi i druge križeve. I križ nikad dobro ne stoji. Kako ga god vi stavili na se, problem je. Ne stoji, Žulja. Smeta, ne tako. To nije broj cipela. Dakle, to je nešto što je teško, jer gledajte, kršćanstva bez križa nema. Krista bez križa nema, recimo. Zato bi bilo strahovito važno da mi kao ljudi, oni koji vjerujemo Bogu, gledajte, ako je Bog se zla rješavao kod nas ljudi opraštanjem, mi nemamo drugu metodu. Mi nema. A oprostiti je što najmladić je lijepo. Jako lijepo. Vi se osjećate lagano, raspoloženo, radosno, lepršavo. Imate osjećaj, učinio sam nešto. Jer zapravo kad bi mi jedni drugima opraštanjem suzbijali zlo, svijet bi bio drugačiji. Eto, vježba ćemo se nositi svoj križ. Padat ćemo, ustajat ćemo se, nosit ćemo na leđima, sve uvrede svakih doživi, ali svatko od nas vjerojatno je i krivac za tuđe uvrede, boli i patnje. Nanosimo, mi vidimo, to moramo imati da, u vidu. Jer mi puno puta vidimo kad drugi nas vrije, a ne vidimo sebe. Dakle, umijeće je vidjeti sebe i kad vrijeđam i kad opraštam. Don Tomislave, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, ova emisija Vidljivi tragovi. Hvala vam na pozornosti. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja i ostanite uz Radosno vijest. Zajedno svijetu mi pokažimo ljubav svjetlo je što nama sja u tami. Mi Krista slijedimo, nek vide svi.